trening pa biti ko sad, uvijek biti prvi i biti sa ljudima i vjerujem da ćemo na ovaj način potakniti i druge da se bave sportom. Želimo da je slika hrvatskog vojnika, slika sportaša, fizički i mentalno spremno i mislim da je Hrvatska vojska u tom dijelu napravila ogroman iskorak. Dobro, kako ste vi onda formi? Ministarska stolica ipak nosi dosta sjedenja, vi je bavili sportom. Pa uvijek, bez obzira na ministarsku poziciju, čovjek mora biti aktivan, posebno u poziciji ministra, pokazati primjer. Evo, vidit ćemo danas koja je moja forma, mislim da sam spreman, kao što je spremna Hrvatska vojska. Neće, sve suvremene vojske svijeta uče od sportaša, sportaši zapravo daju čak i kvalitetu. Vidimo da u našoj vojsci imamo pod okriljem sustava također sportaše, koji su proslavljeni veslača, koji su ostvarili, ne bih rekao ono, kao neki kažu američki, nego hrvatski san, da su postali tako jaki u svim disciplinama. Pa evo, i moj angažman, zapravo prijateljstvo sa najboljim i zapravo sa puškom vojnom, i ne samo vojnom nego i obrambenom, je dokaz da je ta sinteza između sporta i onoga što vojci treba unutra.